Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti za Jedan televizije. Noćas oko 2 sata na području Sesveta došlo je do teške prometne nesreće u kojoj je jedna osoba smrtno stradala. 67-godišnjak je upravljao osobnim automobilom te je u jednom trenutku prešao na dio kolnika namijenjen za kretanje vozila iz suprotnog smjera, naletio na rubni kamen i sletio s kolnika na meki teren. U nekontroliranom kretanju vozilo je naletio na dvorišne orade obližnjih kuća gdje se i zaustavio. U nesreći je vozač smrtno stradao, a njegovo tijelo prevezeno je u Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku. Tjednima se govori o novom modelu naplate odvoza i prikupljanja otpada. No što je sa strateškim gradskim projektima koji se godinama ne pomiču s mrtve točke? Jedan od takvih je i projekt Nacionalne dječje bolnice u Blatu, čija se realizacija čeka gotovo 4 desetljeća. Gradonačelnik Tomašević kazao je kako postoji dobra volja da se riješe imovinsko-pravni sporovi između grada i države uz to zemljište u Blatu. To bi značilo da bi grad državi prodao svoj dio zemljišta kako bi se konačno krenulo u izgradnju. Dječja bolnica bila bi tek prva faza, dok bi se u drugoj izgradila i Nacionalna sveučilišna bolnica, najavio je gradonačelnik. Vjeruju li naši sugrađani političarima kada su u pitanju ovakva obećanja? Pogledajte u Glasu Zagrepčana. Pa moje mišljenje nije, može biti, a i ne mora biti. To je, hoće stadion napraviti? Stadion će prije napraviti nego bolnicu. Mislite? Da. Znači, bitnije je nogomet nego djeca? Pa tako izgleda. Ja se nadam, a ne mogu tvrditi niti da, niti ne. Kažu da će i stadion graditi. Hoće li uspjeti ta dva projekta, recimo stadion u Maksimiru i ovu bolnicu u Blatu, će li uspjeti koji išta napraviti? Ja se opet nadam, ne znam što reći ono. Nadam se, podršku imaju moju u svakom slučaju. Evo već, znači, skoro 38 godina govore o toj bolnici, pa nikako. Ne znam što da kažem. Ja sam sigurna da hoće. I navijam za to i želim im svu podršku. A ovo sa stadionom, mislite da će uspjeti stadion nekako ubaciti? Pa... pa za stadion mi je iskreno baš briga. A bolnica je prišnija, jel? Naravno. To vrijedi svima, a nogomet, nisam pogledala ni jednu nogometnu utakmicu u životu, tako da doviđenja. Što se tiče Maksimira, ja tamo stadion uopće ne bi ostavljao. Taj prostor bi se sigurno mogao iskoristiti za bolje stvari, a stadion napraviti na mjestu gdje bi bilo stvarno ono po strani, ali da se može napraviti parkiralište i sve skupa, prilazne ceste, ne znam, tramvaj, javni prevoz i tako dalje. Takve lokacije sigurno ima, nije važno sad što bi bilo 5-6 km dalje od centra. Pojma nemam, samo one obećavaju puno šta, ali od toga ništa. To kaže i u bolnicu na Blatu da će napraviti stadion. Mislite da će uspjeti barem jedno od toga dvoje napraviti? To ljudi obećavaju, ali od toga treba dočekati da se vidi šta su napravili. Ta bolnica se gradi od 84. Sigurno ste i vi plaćali samo doprinose za to. Još nije nikako. Evo, 38-39 godina. To je obećanja ludim radovanja, a to vam je tako. Je, kad se sebi prvo džepove napune, onda će završiti. Evo, 39 godina je grada. Mislite li... Ja sam davo 10% ovoga, 10% je išlo za bolnicu, 2% je išlo za mjesto zajedca. Ovo, dok sebi džepove napune, onda nikad to neće biti gotovo. Evo i stadion najavljuju. Mislite li da će stadion biti gotov? Ko? Stadion barem. Ma, neće ni to biti gotov. Bilo bi lijepo kad bi to napravili, ali da li će napraviti, ne znam. Što se tiče ovoga, bilo bi super kad bi se to realiziralo, odnosno da ta bolnica istini za volju da se napravi, jer to bi stvarno moglo biti, ne znam, ono, od dječije, praktički, ne znam, tamo ima mjesta i za parking i za sve skupa, apsolutno. Ja. Sutra se obilježava Svjetski dan beskućnika, a u Hrvatskoj će se to učiniti pod geslom Ulica nije dom. No, nažalost, ulica je mnogima jedini dom. U Hrvatskoj je oko 2000 beskućnika. O toj problematici razgovaramo sa Zvonkom Mlinarom, izvršnim predsjednikom Hrvatske mreže za beskućnike. Gospodine Mlinar, dobar dan, dobrodošli u naše vijesti. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, vi ste prije nekoliko dana u Osijeku imali jedan nacionalni susret o beskućništvu i zabrinjavajuće zvuči podatak da je u Hrvatskoj oko 2000 beskućnika, a u prihvatilištima je samo 420 mjesta.
Pa to je istina, znači nema dovoljno kapaciteta zbog toga što mnogi koji su u obavezi po zakonu o socijalnoj skrbi, znači veliki gradovi, gradovi središta županija, su u obavezi da financiraju smještaju prihvatilištima i prenoćištima, ali preko 50% obveznika, zakonskih obveznika, nije izvršilo svoju obvezu. Dobro, nisu ispunili ono što moraju prema zakonu i nikome ništa. Nisu dobili nikakva upozorenja, kazne, ništa. Niko ništa, niko ne odgovara. U zakonu je to od 2011. godine i još uvijek neki ništa nisu poduzeli. Ne samo da nemaju prihvatilišta ni i prenoćišta, ne zalažemo se mi samo za to, nego neke druge oblike skrbi ili pomoć ili smještaja ili bar dnevne boravke ili centre za pomoć i podršku. Ništa u nekim gradovima nema. Kakvo je stanje u Zagrebu? Pretpostavljamo da ovdje ima najveći broj beskućnika, ipak je to metropola. Kako je tu stanje sa prihvatilištima, prenoćištima? Pa u Zagrebu je najteža situacija zbog toga što mnogi iz drugih krajeva Hrvatske dolaze u Zagreb. Po našoj proceni je u Zagrebu negdje 700 do 1000 beskućnika. Postoje tri prihvatilišta. Prihvatilište Crvenog križa kapaciteta do 150 u zimskim uvjetima. Caritasovo prihvatilište je oko 18. I prihvatilište časnih sestara u Jukićevoj koji prima negdje 20 osoba. Sve to jako malo. Svjesni smo da mnogi beskućnici noći provode u javnom prijevozu. Mnogi spavaju u zgradi željezničkog kolodvora. Pa u javnom prevozu i u napuštenim objektima najpoznatije je glavni kolodvor, vagoni napušteni, čak i oni vagoni koji su u transportu, odnosno čekaju za priključenje na vlak i okolnim objektima. Mi velimo da je negdje oko 70 do 100 osoba koji prebijaju tim objektima i počeli smo ga nazivati najveće prenoćište u Hrvatskoj. Žalosno, ali istinito. Koliko je možda u ove zadnje dvije godine porastao broj beskućnika, pandemija koronavirusa, kriza, mnogi su ostali bez posla. Koliko je možda zbog toga ljudi završilo na ulici? Ovako, situacija je bila najteža za vrijeme recesije. Zbog toga što nije bilo posla i veliki broj mladih, posebno mladih iz alternativne skrbi, je završao na ulici. Situacija se malo popravila, očekivali smo da će bar mladi izići iz tog začaranog svijeta beskućništva. Onda je došla korona, situacija je bila vrlo, vrlo teška. U Zagrebu je bio lockdown, nekada su bili nedostupne pučke kuhinje. Međutim, organizirali smo se, organizacija civilnog društva u Zagrebu. Organizirali smo se i pružili im pomoć, izlazili smo na teren i situacija se popravila posle korone. Evo sad je došle neke druge brige, problemi. Koje su to brige i problemi? To je porast cijena stanarina, režija, prehrambenih proizvoda. Nemamo zaboraviti da je beskućnicima većina i koristi pučke kuhinje, to je jedini obrok dnevno. Tako da ovo povećanje zajamčene minimalne naknade sa 800 kuna na 1000 ne znači trenutno ništa. I bojimo se da ove zime bi mogli mnogi završiti na ulici jer neće imati dovoljno sredstava da podmire troškove stanovanja. Ali vi ćete upravo sutra imati akciju povodom Svjetskog dana beskućnika da ulica ipak nije dom. Što ste pripremili povodom tog dana? Pa ovako, sutra ćemo se okupiti ispred glavnog kolodvora. Na glavnom kolodvoru na njihovoj zgradi će biti izvješen naša poruka Ulica nije dom. Istovremeno će i taj naš apel biti i na zagrebačkim fontanama te u zagrebačkim tramvajima. Zbog toga smo zahvalni gradu Zagrebu što nam je to omogućio. I poslaćemo neke poruke javnosti i donositeljima odluka da je vrijeme da se konačno nešto počne poduzimati i da se pomogne tim ljudima koji su u takvom stanju. Bilo subvencijom stanarina ili povećanjem socijalnih naknada, ali sigurno da se nešto mora napraviti. Rekli ste mi prije vijesti zapravo da ne postoji ni na lokalnoj ni na nacionalnoj razini nikakva strategija za tu borbu protiv beskućništva. Ne, nažalost ne postoji.
iako mi godinama zagovaramo da je vrijeme da se donese neka strategija ili da se možda ona šire obuhvatila u strategiji borbe protiv siromaštva. Međutim, evo i sadašnja strategija nacionalna za borbu protiv siromaštva gotovo da beskućnika ne spominje. Mislim da je ponašanje i postupanje ministarstva nadležnog za socijalnu skrb nije primjereno. Mislim da postoje dosta čak i laganih načina da se neke stvari riješe. Ako ništa drugo, da na neki način prisile one koji su po zakonu obvezni da izvršavaju svoju obavezu. Spomenuli ste malo prije mnoge mlade ljude koji, nažalost, završe na ulici. Koliko je zapravo svijest u Hrvatskoj? Mnogi misle da na ulici završe možda ovisnici o alkoholu ili nekim drugim opijatima, no činjenica je da se svakome može dogoditi ako ostane bez posla, sjednemo neke ovrhe, jednostavno da završi na ulici. Nažalost, percepcija je da su beskućnici alkoholičari, kockari, ovisnici o opojnim sredstvima i tako dalje. Istina je da ih ima jedan dio među njima, ali beskućnici su i mladi koji izlaze iz alternativne skrbi. Mladi koji po punoljetnosti napuštaju svoju obitelj zbog poremećenih odnosa, stariji ljudi, umirovljenici, branitelji, migranti. Zastupljene su sve skupine korisnika socijalne skrbi među beskućnicima. Spomenuli smo prihvatilišta te probleme koje bi se trebala rješavati na ovako nacionalnoj razini. Što svatko od nas možda može napraviti ako vidi nekog beskućnika? Kako mu može pomoći? Pa, građani nas često nazovu i to je dobra pomoć beskućnicima i ukazuju nam na neke beskućnike, ali sigurno da svatko ukoliko naiđe na nekoga može uputiti na nas. Mi imamo centar za pomoć i podršku beskućnicima i osobama u riziku od beskućništva Branimirove 53. Tamo mogu doći, dobiti savjet, dobiti informaciju, pomoć u ostvarivanju prava, pomoć u traženju posla, eventualno neke sobice i tako dalje. Razne su znači situacije zbog kojih ljudi kod nas dolaze i mi im nastojimo pomoći koliko je u našoj moći. A naravno, ono što nama građani pomažu, i to se jako pokazalo za vrijeme korone, a to su donacije. Jako smo puno dobili donacijama i zahvaljujući tome tvrdim da nije bilo gladi među beskućnicima, iako je to prijetilo za vrijeme korone. Dobro, znamo da su građani nekako uvijek spremni pomoći, ako uvijek će izdvojiti pokoju kunu. Evo za kraj, što nam još pripremate u Hrvatskoj mreži za beskućnike? Sutra obilježavate dan, hoćete li možda imati još neke akcije u budućnosti? Pa imat ćemo sad akcije pred Božić, Novu godinu. To je standardno da malo intenzivnije prikupljamo donacija od građana i tvrtki. Zbog toga što je ipak našim korisnicima potrebna pomoć za preživljavanje u zimskim uvjetima. Tih donacija kupimo, na primjer, prošle godine smo kupili negdje oko 250 vreća za spavanje. Dodijelimo vreće za spavanje. Ono što je problem, donji veš, neke higijenske potrepštine. Najviše, na primjer, traže vlažne maramice jer nemaju mogućnosti. Rijetki imaju mogućnost da se negdje otuširaju, pa bar im u nekoj mjeri pomognu te higijenske potrepštine kao što su vlažne maramice. Gospodin Mlinar, hvala vam puno na gostovanju. Nadamo se da će se ipak stvari po ovom pitanju početi malo pokretati. Pa i mi se nadamo i hvala vama na pozivu. A mi nastavljamo dalje. Donosimo vam pregled vijesti iz okolnih županija. Zagrebačka je policija izvijestila da je u Industrijskoj ulici na području Dugog Sela prilikom obavljanja radova u prostoru trafostanice došlo do strujnog udara. Nedugo nakon strujnog udara 47-godišnji zaposlenik je preminuo u kliničkoj bolnici Dubrava gdje mu je pružena medicinska pomoć. Karlovačka policija cijeli je vikend hvatala pijane vozače. Naime, noću sa 8. na 9. listopada na području policijske uprave Karlovačke provedena je preventivno-represivna akcija nadzor vozača pod utjecajem alkohola ili droga.
U akciji je kontrolirano 342 vozača, njih 21 isključen je iz prometa zbog vožnje pod utjecajem alkohola, a jedan radi vožnje pod utjecajem droga. Najveća koncentracija alkohola utvrđena je kod 49-godišnjaka iz Bosiljeva u iznosu od 2,49 grama po kilogramu, kažu u policiji. Brojnim zainteresiranima okupljenima u nekadašnjoj zadruzi na Pleševici predstavljen je projekt Pleševičko vinogorje. Do kraja godine traje naime postupak dokapitalizacije ovog trgovačkog društva, osnovanog s ciljem unapređenja vinogradarstva i vinarstva u Jaskanskom kraju, a na uključivanje su pozvani svi, i to po principu udjelničara. Inicijator Željko Pavković naglašava kako je propašću i zadnjeg organiziranog udruženja vinogradara Poljoprivredne zadruge Pleševica sva vrijedna imovina, zemljište kao i zgrada dovedena u pitanje. Isto tako, postojala je realna opasnost da sve to otkupi vanjski kupac i ondje napravi logistički centar za distribuciju vina s etiketom Pleševica. Upravo zato je uz podršku grada osnovano trgovačko društvo Pleševičko vinogorje, koje je otkupilo svu imovinu zadruge i krenulo s prikupljanjem kapitala. Trgovačko društvo Pleševičko vinogorje d.o.o. utemeljeno je na širokoj platformi ulagača. Na uključivanje su pozvani svi proizvođači, poduzetnici, trgovačka društva, jedinice lokalne samouprave, građani, vlasnici vikendica, i to po principu udjelničara s minimalnim iznosom od 15.000 kuna, a maksimalnim s 375.000 kuna. Gradonačelnik Jastrebarskog Zvonimir Novosel rekao je da je Pleševičko vinogorje više od projekta. Ovo je priča, vizija, život, smatra Novosel, i dodaje kako u životu nije sve matematika, te da najbolje stvari radimo upravo srcem. Pozvao je sve kojima je Pleševičko vinogorje u srcu da budu dio ove priče. Za dva dana Dinamo na Maksimiru dočekuje Salzburg u četvrtom kolu grupne faze Lige prvaka. Po svemu sudeći, Modrić imati mnogobrojnu i glasnu podršku s tribina, s obzirom da su rasprodane ulaznice za zapad gore i dolje, te za sjever dolje. Još se mogu kupiti ulaznice za sjever gore, te za dio južne tribine koji će biti otvoren za domaće navijače. Da za ovu utakmicu vlada veliki interes, pokazuje i da su nekim, kako bi došli do vrijednog komadića papira, od ranoga jutra čekali otvaranje blagajne ispred Maksimirskog stadiona. Ja sam došao po jednu kartu, zato što sam 4 karte nabavio. Ali izvisio mi je unuk od sina, dakle mali, i on je mu bilo jako žao. I sad se dida išao potruditi kupiti tu jednu jedinu kartu, ako dobijem zapad gore. Biće i on sretan, a i ja kao dida. Lijepa gesta, što očekujete od utakmice? Pa ja mislim da ćemo pobijediti. Pa mislim, igrali smo i tamo dobro. I bilo je šansi, moglo je biti 2-1 i za nas. Mislite li da će Dinamo uspjeti prezimiti u Europi? Vrlo lako moguće. Ako pobijedi preko sutra, onda je to realna opcija. 3-1 za Dinamo. 3-0, eto da bude malo optimističniji. To ste dosta uvjerljivo rekli, imate li onda već i strijelce? Oh, kaj se mene tiče, može Livaković zabiti, samo nek tuče, ima 3-1 ili 3-0. Biće dobro. Onda, ako ste optimist, pretpostavljam da vjerujete da će Dinamo prezimiti u Europi? Pa makar u Euroligi, ako ne u Ligi prvaka, ali vjerujem da hoće. Kako će biti atmosfera, vidimo Dugačak je red, svi žele na Maksimir. Vidi se već tu da će biti dobro, tako da samo nek bude i sretno na kraju i bit će sve okej. Okay. Tu sam od pola osam. O, od pola osam, mi se isplatilo. Je. A što očekujete od utakmice? Nadamo se boljem nego u Austriji. Hoće Dinamo uspjeti prezimiti u Europi? Treba bi. Može se ovaj Milan dovi, nije on sve moguće. Možda nam je stadion malo bolji. To da, to potprvo. Vidimo da si već u Dinamovoj majici, znači uzbuđena si. Jesam, jako. Koliko si dugo tu čekala? Od 6 jutra nisam dobila karte za koji sam sektor tijela. Jesi sada razočarana malo? Jako. Dobro, ipak ideš na utakmicu, kako su očekivanja? 1-0 Mislav Voršić ako se pokrene. Hoće li Dinamo prezimiti u Europi? Hoće.
A naši vatreni saznali su protivnike u kvalifikacijama za europsko prvenstvo koje se 2024. godine održava u Njemačkoj. Izabranici Zlatka Dalića smješteni su na prvi pogled laganu skupinu D, a protivnici će im biti Turska, Wales, Armenija i Latvija. Plasman na Euro izborit će po dvije najbolje reprezentacije iz svake od 10 skupina. Utakmice će se igrati od ožujka do studenog iduće godine. Evo što su nakon ždrijeba u Frankfurtu rekli izbornik Dalić i predsjednik HNS-a Marijan Kustić. Pa mislim da možemo biti zadovoljni sa grupom koju smo dobili. Uglavnom smo izbjegli reprezentacije koje smo htjeli izbjeći, pogotovo iz drugoga pota. I ako pogledamo da taj četiri pot, dobili smo Turke koji su možda najnezgodnija ekipa. Ali naravno smo i optimisti, favoriti u toj našoj grupi. Imamo Wales koji je nama poznanik iz prošlih kvalifikacija za Euro. Jedan problem koji se bude javio to su ta daleka putovanja, ali naravno da smo i optimisti i moramo se dobro spremiti. Ali u svakom slučaju moramo i respektirati naše protivnike i ne smijemo ih se opustiti u toj našoj grupi i dobro napraviti analizu, pogotovo Latvije i Armenije koje nam baš nisu puno poznate. Pa svakako da smo, možemo biti zadovoljni sa današnjim ždrijebom. Ono što je sigurno bitno je da smo izbjegli iz drugog i trećeg pota najveće reprezentacije. Sigurno iz četvrtog pota smo dobili Tursku koja je sigurno kvalitetna reprezentacija. Naravno respekt prema svim reprezentacijama iz naše skupine, ali ja vjerujem u našu reprezentaciju. Ako budemo na željenoj razini, sigurno da možemo napraviti dobar rezultat i kvalificirati se na Europsko prvenstvo u Njemačkoj. Kalendarski jesen nam je stigla 23. rujna, a njezine znakove sve više vidimo po ulicama metropole. Dio je snimila i naša kamera. Iza nas je relativno sunčan vikend bez padalina. Hoće li se takvo vrijeme nastaviti i na početku novog tjedna ili će nam trebati kišobrani? Pogledajte u nastavku. U Zagrebu će biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku te vrlo malu mogućnost za malo kiše. Vjetar većinom slab, najniža jutra temperatura od 8 do 10, a najviša dnevna od 18 do 20 Celzijevih stupnjeva. U ostatku zemlje bit će djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, ali ne i posve stabilno. Uglavnom u drugom dijelu dana mjestimice moguće malo kiše, ponajprije na Jadranu i u Gorju. Navečer na jugu lokalno izraženi pljuskovi s grmljavinom. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, na Jadranu slabo i umjereno jugo, na jugu navečer jako, a još tijekom noći jutra pod velebitom bura. Jutarnja temperatura od 7 do 12, na Jadranu od 13 do 18. Najviša dnevna većinom od 16 do 20, na Jadranu od 20 do 24 Celzijeva stupnja. U prvom dijelu dana na području cijele zemlje biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Prema kraju dana uz više oblaka i jačanje vjetra južnih smjerova, biometeorološke prilike će se kvariti ponajprije na području južnog Jadrana, pa osjetljivi meteoropati predvečer mogu osjećati pojačani umor, a kronični bolesnici jačanje vremenski uzrokovanih zdravstvenih tegoba. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Ostanite dalje uz Z1 televiziju. Hvala na pozornosti. Doviđenja.